Dva dana glazbe, dobrog rock zvuka, pozitivnih vibracija i nezaboravnih stihova Krešimira Blaževića. Slavonski Brod ovoga je vikenda u znaku memorijala Ostaću mlad u sjećanje na velikog glazbenika i pjesnika. Mislim da je došlo vrijeme da se suprotstavimo toj izmoždenosti koju je koronavirus ostavio. Ne smijemo se predati tome. Memorijal povezuje prošlo vrijeme i ovo upravo u tom nastojanju. On oživljava. Krešina pjesma Ljeto nam se vratilo najbolje govori o tom i Ostaću mlad. Ne smijemo se prepustiti svim tim malim stvarima koji nas grickaju, jel? Nego trebamo izgraditi baš one svoje pozitivne strane. Kreši Blaževiću u čast svirali su na pozornici ispred kazališno-koncertne dvorane Ivana Brlić-Mažuranić bendovi. Neki od njih već i veterani jer na festivalu nastupaju svih 14 godina. To je malo truda i malo ljubavi prije svega prema Kreši i njegovom radu, a na kraju kraja ipak je to jedna brodska priča i mi se sastanemo i poželjeli smo zapravo sad malo period potraja, tako poželjeli smo se malo i sastati, družiti, ne samo svirati, svirka je uvijek dobro došla i to nam fali, ali evo, to je taj dio priče koje nam je do sad fali ovi zadnjih godinu dana. I svatko traži krivca u meni ili tebi. Memorijal je jedinstven jer kroz čitanje poezije, izložbe, akustične i rock večeri slavi jednog od najvećih brodskih pjesnika i glazbenika. Naime, Krešo Blažević rođen je u Slavonskom Brodu. Poznat je kao hrvatski Elvis Costello. Od početka 80-ih intenzivno se bavi glazbom, osniva animatore, gdje osim pjevača i gitarista bio i skladatelj i tekstopisac. Je to brodska priča, ali zapravo animatori te pjesme se vrte i po bivšim republikama bivše države i dan danas vrlo rado. Jel? I u Bosni, bio sam u Beogradu, u Novom Sadu, često oni kažu da se to vrti tamo. Jel? Slovenija isto, mislim, kažem. Zato mislim da je to daleko, daleko više, da to ima daleko veći značaj nego što samo ovako lokalno. Uz poznate brodske bendove te nove mlade nade domaće rock scene, Zvijezde večeri bile su najmlađe izvođačice u povijesti memorijala. Neću ništa puno govoriti, ovo su naše zvijezdice, nek vam one više kažu. One su slatkice. Super. Ko su slatkice? Slatkice su ove naše prijateljice. Mi ćemo danas malo plesati i malo pjevati. Odlično. Što ste pripremile? Pa pripremile smo neke pjesme, pa ću ja pjevati, a ona će dolje plesati i puštati balončiće. Svirat ću gitaru, svirat ću zadnju pjesmu od slatkica. Kako je surađivati s curama? Dobro, u redu je. Baš je jako zabavno. Uz koncert memorijal je obilježilo i otvaranje izložbe Anima Pop Art, te gitaristička i filmska radionica.